Što sad razgovaramo o jednom zakonu koji očito čak još nije dovršen do mjere da bi ga se moglo distribuirati, da bi ušao u javnu raspravu. Prema tome, ako sam dobro shvatila iz ovog, uvodi se tijelo koje će upravo to nadzorno tijelo, koje će zapravo u punoj većoj mjeri nadzirati upravo poslovnu dimenziju javnog servisa. To čak i u Hrvatskoj neće biti ništa novo, dakle mi smo do 2003. takvo tijelo imali, to je bilo prije upravno vijeće, prije toga je bio nadzorni odbor, dakle Hrvatska je imala do 2003. Hrvatska radiotelevizija je imala takvo tijelo koje je posebno nadziralo poslovanje i tada je to tijelo imenovalo i glavnog ravnatelja. Dakle, razlog zbog kojeg zakon još uvijek nije stavljen na javnu raspravu jest što očekujemo još jedan sastanak radne skupine na kojoj ćemo verificirati tekst, nakon toga će zakon biti u javnoj raspravi i naravno on će trajati mjesec dana, a nakon toga će Vlada uputiti zakon Saboru u prvo čitanje. Dakle, ovo uglavnom dosta toga što je bilo po medijima, to su špekulacije, mi smo svakome tko je tražio izjavu, mi smo je dali, ali nisu svi tražili izjavu, tako da mi ne možemo odgovarati za ono što izlazi u javnost, jer to doista nije bilo dano od strane radne skupine koja na tome radi. Mi vjerujemo da treba, u radnoj skupini su i predstavnici HRT-a, i predstavnici udruga, i predstavnici regulatora. Dakle, mi vjerujemo da ćemo u takvoj radnoj skupini doći do jednog teksta koji će biti dobra podloga za javnu raspravu. Naime, to bi recimo i bilo točno moje sljedeće pitanje. Budući da je riječ o javnom servisu, da je riječ o nečem što je od javnog interesa i na što zaista imaju pravo svi građani utjecati kroz neku proceduru javne isprave, kojim načelom ili kojim principom ste se vodili u sastavljanju javnih skupina? Jer zapravo pravi jedan participativni pristup bi omogućavao da u najmanju ruku zainteresirana javnost zna tko je u tim radnim skupinama i kako su birane. Dakle, to je jedna radna skupina, nema ih više. Najvećim dijelom to je sastav radne skupine kao i one kada smo radili zakon o elektroničkim medijima. Vi jednostavno morate ograničiti broj jer za tako minuciozan rad vi ne možete raditi sa 60 ili 70 ljudi. Da, s tim da smo mi u hodu za neke ljude koji su se javljali, udruge, smo ih i uključili. Međutim, dakle, nakon što nacrt teksta bude završen, on će tada biti stavljen na javnu raspravu i mi se nadamo da će biti dosta okruglih stolova, da će biti dosta rasprava, mi ćemo se na svaku odazvati, kao što i ovdje smo danas cijeli dan, jer mislimo da je jako važno da saslušamo svoje mišljenje javnosti. Pojavila se u jednom momentu opasnost da će javna rasprava trajati vrlo kratko. Možda je čak i mjesec dana prekratko za jednu sveobuhvatnu javnu raspravu, onda ste, međutim, koliko sam shvatila, prihvatili sugestije iz organizacija civilnog društva i nekih drugih krugova da zakon ide u dva čitanja i da se produlji vrijeme javne rasprave. Ovo kada zakon ide u dva čitanja donesena je ranije, tu se radilo jednostavno o jednoj omašci, ako mogu tako reći, dakle da je revidiran, da nacionalni program pristupanja Europskoj uniji nije bio revidiran na vrijeme, a svi članovi radne skupine znaju da smo mi već u siječnju dali točan i precizan kalendar, dakle zakon ide u dva čitanja, javna rasprava traje 30 dana i u krajnjem slučaju ja moram reći i zakon o elektroničkim medijima koji je prošle godine donesen, koji isto tako koordiniralo Ministarstvo kulture, prošle godine bio je jedini europski zakon koji je donesen u dva čitanja. Dakle, mi smo svjesni osjetljivosti i senzibilnosti javnosti za medijske zakone i svjesni smo da ćemo doći do boljeg teksta ako provedemo široku javnu raspravu. Međutim, ono što već sada vidimo, već i u tom užem sastavu radne skupine, da oko nekih pitanja će biti jako teško postići konsenzus. I dakle, Vlada će se... Koja su to pitanja, prostite? Dakle, to je u prvom redu pitanje. Koliko sam shvatila, postoje možda više nesuglasica i više prijepora oko regulacije sadržajnog dijela. Izgleda da svi shvaćaju potrebu da se regulira i nadzire financijski dio, ali izgleda da će postojati problemi oko toga kako
regulirati sadržaj ili kako na njega utjecati? Pa, dakle, tu imamo, ja bih rekla, dva neka općenita razmišljanja. S jedne strane, nitko ne dovodi u pitanje važnost neovisnosti javnog radioservisa. Međutim, dovodi se u pitanje odgovornost u prvom redu u smislu trošenja novaca. Dakle, mi sadašnjim rješenjem ne omogućujemo ono što se u krajnjem slučaju traži i komunikacijom Europske komisije o državnoj potpori za javne radioservise, a to je da onaj ko omogući dakle, da se ta državna potpora na ovaj ili na onaj način prikupi, da ta ima odgovornost i nadzora nad tim kako se ta državna potpora troši. Dakle, to je ključno pitanje. Zato kad kažem da nemamo još uvijek konsenzus i da ćemo ga teško imati, jedno od pitanja je pitanje upravljanja, s obzirom da uvođenjem nadzornog odbora zapravo diramo u ovaj odnos koji je sada uspostavljen, Sabor, Programsko vijeće, izbor glavnog ravnatelja. Dakle, tu se pojavljuje još jedno nadzorno tijelo koje da bi moglo imati učinkovit nadzor, mora imati i određene instrumente kojima će u slučaju da se ti novci ne troše onako kako trebaju moći poduzimati određene mjere. I tu je zato potrebno da se vrlo precizno definira odnos između programskog vijeća i nadzornog odbora, dakle ko će nadzirati koji dio, te u tom smislu tko će imenovati glavnog ravnatelja i dakle tko će imati mogućnost da tog glavnog ravnatelja smijeni. Imate i neke druge modele od kojih su zapravo dva pola. Jedan, da se javni servis financira isključivo od pretplati i nema prihoda komercijalnih, ali je to moguće samo u velikim zemljama, gdje je velika, poput Velike Britanije, sada recimo Francuske, pa Španjolske i tako dalje, gdje je velika kritička masa pretplatnika i može se skupiti dovoljno novca. Ima jedna novija varijanta financiranja javnog servisa, ta se pojavljuje u manjini europskih zemalja, u nekoliko istočnoevropskih i dvoje, troje zapadnoevropskih, a to je financiranje iz budžeta. Međutim, moram kazati da ta vid financiranja nigde nije uspeo, da je uvek netransparentan, jer se i budžeti sada u krizi menjaju i tokom godine, pa nije predvidljivo, dovoljno predvidljivo koliko će biti tih novaca, a što je najgore, omogućava, jer je to pitanje državnog budžeta, direktnu intervenciju ili vlada ili parlamenta na obim, pa i naravno na sadržaj potrošnje, što je upravo ono što ne bi smjelo da bude. To želimo izbjeći. Druga razina problema je očito, mislim, kako dobiti javnu televiziju, koja će se plaćati na ovaj ili na onaj način, politika će uvijek nekako imati mogućnost reguliranja tog odnosa, a da ju programski zadržimo neovisnom i javnom, to je da zadovoljava sve javne interese, a ne samo masovne i komercijalne interese. Koji su tu modeli? Mi imamo programsko vijeće koje u nekim trenucima reagiralo dobro, nekad lošije. Uglavnom čujem, sad mi kaže državna tajnica gospođa Obuljen, da smo mi isprobali sve modele, pa se sada vraćamo, ne znam, nekom kojeg smo već isprobali. Koji je uspješan? Recite nam jednu zemlju, pogotovo možda iz regije ili iz blizine, ovaj austrijski model, dobro, tamo je puno novaca u pitanju, slovenski, koji model je uspješan? Pa, znate, prvo, modeli se ne mogu prenositi iz jedne sredine u drugo. Zbog toga može jedan model da bude uspješan u jednoj zemlji, pa nije uspješan zbog različitih tradicija u drugoj. Ali u principu jeste tako. Javni servis mora da bude transparentan. On mora da bude i kontroliran. I najbolje da je kontroliran od, opet kažem, onih kojima je implicite namenjen. A to je javnost. Zbog toga je optimalna varijanta da se kontroliše putem civilnog društva ili kombinacije političkih stranaka, civilnog društva, recimo struke, ali u svakom slučaju na način koji onemogućava prevlast politike. I druga stvar je, to je razina utjecaja na program i kontrole programa, validnosti programa, interesa
svakojakih manjina i tako dalje, a drugo je naravno financijsko poslovanje javnog servisa koje mora da bude transparentno, koja da mora bude, da bude ekonomično i koje mora zapravo uočavati sve moderne pristupe menadžmenta, jer se radi o javnim sredstvima i to mora da bude optimalno.